Dobro večer, poštovanje, dragi gledatelji. Dobrodošli još jedan, jedan na jedan. Ovo pred božićno vrijeme, pred blagdansko vrijeme, moj je gost, pater ili otac, Dalibor Renić. On je provincijal Hrvatske pokrajine Družbe Isusove. To se tako uvriježilo, je li tako? Hrvatska pokrajina, ova pokrajina, ona pokrajina. To se, ne može se samo kazati provincijal. Ili? Pa dovoljno. Ja mislim da je dovoljno reći provincijal. Ovo je onako da bude, da a bolje bude pater tradicionalno nego otac, i pohrvačeno. Ili? Pa češće pater, ali mi i odazivamo se na, i na jedno i na drugo. Ne, trudim se uvijek biti korektan kad se govoriti nazima, iako znate, u Hrvatskoj smo, onda kažete pater, odmah se njih 10 ovoga pojavi pa kažu pater i otac. No, bilo kako bilo, vi ste i filozof. Studirali ste na Gregorijani, doktorirali ste, etička je tema bila, je li tako? Spoznaja i etika. Spozna znači, i etika. To je moje područje, ja bih rekao, upravo odnos između spoznaje i etike pod raznim vidicima zapravo. U svakom slučaju, ta vaša diploma, a i ono što ste po formaciji, dopušta da počnemo ovako. Danas se svak rado poziva na savjest, pater. Svi su odjednom savjesni. Svi eto, sebi prisvajaju, to je u redu. Napokon su ljudi osvijestili tu instancu, često na nju zaboravljamo, da imamo savjest, ali se malo govori o zdravom razumu. Ili da, posve, to aktualiziram pitanje, kad govorimo recimo o cjepivima, cijepljenju, koroni, svemu tome o čemu ću izbjegavati govoriti, jer ne želim slikati crnu sliku pred blagdanska vremena, ali recimo o tome se može govoriti na ovaj način. Gdje se izgubio taj zdrav razum u javnom diskursu? A da dodamo, on je konstitutivan pod taj javni diskurs. Da, pa mislim da ne bih želio da tema ispadne pre apstraktna, da ne bismo gledatelje uplašili previše filozofskim pristupom. Zanimljivo je sad kako se može i putovati, pa onda i ja volim baciti oko nekad kad sam u nekom drugom gradu, na aerodromima osobito ili nekoj zemlji, pa volim baciti oko u knjižarama što je na udaru. Znate da oni obično ponude onako čim uđete, knjige koje se očito i najviše traže i čitaju, najčešće publicistika u mome slučaju. I iznenadilo me malo, dakle, što je tema koja je očito prilično u interesu ljudi, upravo taj način što znači biti razuman, kako donijeti odluke, na koji način prosuđujemo, kako funkcionira ljudska inteligencija i racionalnost. Naravno, takve knjige su obično pod onim praktičnim vidikom. Jasno, nisu to filozofske knjige, nego više popularno štivo. Ali zanimljivo je da to ljude danas zanima. A zanima zašto? Pa zato jer nam je to potrebno. Čujemo razne priče, razne teorije, kako se snaći unutar svega toga. Imamo znanost koja je pouzdana, ali onda vidimo da ipak i ona ima dvojbi, ima dosta širok prostor. Rasprave i stručnjaci međusobno očito moraju se dobro potruditi da pronađu slogu ili zajednički stav o nekim pitanjima. Ono što smo očekivali nekako spontano da nam dolazi na tanjuru kao servirano, potpuno sigurno, provjereno, na primjer u medicini ili nekim drugim znanostima, odjedanput vidimo da postoji jedan prostor u kojem se možemo, u kojem postoji jedna doza nedorečenosti. Evo, recimo tako. Jasno, kad onda to prenesemo na etičko područje, dolazimo do teme koju ste vi spomenuli odmah na početku, do teme savjesti. Ako se sjećate, evo, dobro, sad pozvali ste svećenika da govori o razumu i savjesti. Jasno, ja pokušavam govoriti i pod filozofskim vidikom, nešto i pod teološkim, moralno-teološkim. Premda kažem, ja sam više nekako u filozofskom štihu, u filozofskom pristupu spoznaje, ljudskoj spoznaje. Ako se sjećate, kad je Papa Benedikt bio u Zagrebu, Benedikt XVI, onaj susret u Hrvatskom narodnom kazalištu, gdje su bili prisutni ljudi, osobe iz javnog života, posvetio je osobito temi savjesti. Znači, i mi, pa mogu reći kršćani, katolici napose, veliku pažnju, veliko i poštovanje
posvećuju pitanju ljudske savjesti. I o tome se raspravljalo i zadnjih godina. Ako se sjećate, osobito o temama priziva savjesti i kad su u pitanju odluke, zakoni napose koji su moralno, u najmanju ruku, dvojbeni iz neke perspektive, osobito imajući na umu neki tradicionalni moral. I jasno, i tom prilikom Papa Benedikt je upravo išao u tom smjeru. Znači, mislim da je njegov naglasak upravo bio na poštivanju savjesti. Jer nije to uvijek zajamčeno. I svaka država ili svako društvo što je jače, tim ima i veću tendenciju pomalo zanemariti tu etičku stranu ljudske slobode, a to je zapravo savjest. Međutim, ono što se premalo ističe jest i ta činjenica da savjest nije potpuno nešto subjektivno. Ona jest jedan subjektivni orijentir za naše ljudske, za naše moralne odluke, ali nije ona čista proizvoljnost. Savjest ipak ima jednu objektivnu stranu prema kojoj se mora okrenuti. Moj profesor je često puta ponavljao da je savjest zadnji moralni autoritet ili zadnja instanca, recimo tako, za ljudske odluke o moralnim principima, ali ne vrhovni. To znači savjest možemo tumačiti kao svojevrsni osjećaj, smisao za moralnost u čovjeku. Znači, u tom smislu ona zaslužuje veliko poštovanje, vrhovno. S druge strane, savjest je naš instrument odlučivanja u vrlo konkretnim okolnostima, kad se nije lako odlučiti. Naprimjer, nijedan zakon, nijedno pravilo ne može pretpostaviti ama baš sve okolnosti. I jasno, za kraju krajeva, zato imamo suce, u određenom trenutku moramo uključiti neki osobni osjećaj, moralni, ali i razumski, razboriti, da možemo baš u toj konkretnoj situaciji donijeti ispravnu moralnu odluku. I to je savjest. Ali, kad je riječ o općim moralnim principima, savjest zapravo nije jedini instrument na koji se oslanjamo i da pače nije ni vrhovni. A što mislite, prema katoličkom nauku, koji je to vrhovni moralni autoritet za moralne principe? U drugom ćemo ovoga pitanju, dakle, vjeri i razumu. Zapravo je to razum. Znači, evo, ono, ajde da kažem to i latinski, ne zvuči tako strašno. Ratio recta judicans, što znači razum koji ispravno prosuđuje. A što znači da ispravno prosuđuje? Da prosuđuje prema naravno moralnom zakonu. Jer ima sposobnost prepoznati ga. To jest zakon koji je Bog stvorio, koji je Bog da odredio, ali mi imamo sposobnost naravnim svjetlom razuma prepoznati ga. I po tome se zapravo i razlikuje katolički, ajde, kršćanski, nije samo katolički i pravoslavni, sigurno pristup ide u tom smjeru, da zapravo ne možemo reći da postoji neki moralni zakon koji je isključivo kršćanski. Nego, dakle, možemo govoriti o kršćanskoj motivaciji, nekoj specifičnoj kršćanskoj motivaciji za moralni život. Možemo govoriti o stupnju posvećenosti određenom moralnom zakonu ili njegovom izvršavanju, gdje, kažem, mi kao kršćani imamo za primjer Isusa Krista. Ali sam sadržaj nema nečega što je dano samo kršćanima da znaju o moralu. Nego vjerujemo, dakle, mi da svi ljudi koristeći ispravno svjetlo, naravno svjetlo razuma, mogu doći do toga. Znači, kad je riječ o savjesti, ona ne može biti bilo koji hir. Znači, ne može biti, evo, meni se tako sada čini. Ne može biti savjest niti govor, ne mogu se pozivati na savjest u određivanju općih moralnih zakona. Ona mi kaže, aha, čini dobro, izbjegavaj zlo. Ali da bih došao do toga što je dobro i zlo u što objektivnijem stupnju, moram poslušati, evo ono što ste rekli, zdravi razum.
I ja mislim da je to važno istaknuti i ovim temama danas. Hoćete kazati, morate moći poopćiti maksimum svoje volje. A dobro, to je još, tu smo sad već na višoj razini, jeli, kantovskoj. Ali hoću reći da i u ovim situacijama sada, na primjer kad je govor o koronavirusu, cijepljenju, pitanjima koje nas brinu i gdje stvarno ima i itekako otvorenih stvari, nedorečenih, gdje se moraš pouzdati da netko ko bolje zna da će ipak donijeti dobre odluke. I tu moramo imati na umu da ne možemo samo reći savjest mi je rekla nemoj to ili učini to. Moramo slušati jedni druge, moramo slušati zapravo, jer sigurniji smo da ćemo doći do toga što razum ispravno traži od nas o moralu, onda naravno kad slušamo jedni druge, kad ne tražimo sami samsati. Pogotovo ne možemo govoriti o savjesti tamo gdje je čovjek jednostavno opterećen bilo strahom, bilo čisto nekim osobnim preokupacijama pa i interesima. Znači, savjest mora biti slobodna, ali mora biti i informirana. I to je ono kad, recimo, biskupi prije svakih izbora podsjete nas da glasujemo po savjesti. Ali uvijek je važno da se sjetimo i tada i u svakoj drugoj okolnosti da savjest treba biti ispravno informirana. A tada ona sluša. Sluša one koji su razboriti ljudi da zajednički pronađemo ono što je stvarno najbolji odgovor na neku moralnu dvojbu. Sami ste kazali da govorite i pod vidom teološkim, pod vidom filozofijskim, pa budući da smo uveli u ovaj razgovor o savjesti i razumu i pojam vjere, ne bih sada ni ja filozofijski opteretio naše gledatelje, pa nas vodio, ne znam, u srednji vijek do Zigara od Brabanta i Alberta Magnusa, ali zaista kako stoji sa odnosom vjere i razuma, evo, vezanim uz Božić, kad smo već u ovo vrijeme? Da, čovjek bi rekao da Božić nije trenutak ili blagdan u koji je najbolji za razumski pristup vjeri. Božić cilja, barem tako bismo rekli danas u našoj kulturi, cilja na emocije. Najviše govorimo o Božiću u kontekstu baš emocija. Božić je nešto to što ti govori srcu. Toplo. Božić je nešto evo, toplo. Božić je nešto crveno, da, zlatno, da, tople boje. Jedan obiteljski ugođaj. Onda čak i kad se vratimo na religijski diskurs, Božić je u znaku jaslica, mali Isus, na kraju krajeva i sama riječ, Božić je deminutiv, mali Bog. Tu su ovčice, tu su pastiri, Josip, Marija. Rekli bismo da stvarno više govori našem emocionalnom. Dobro, to je još druga priča. Da više govori emocionalnoj strani ljudskog duha. No, kad odete na sam Božić na misu, znači na danju misu, evanđelje koje se čita, nema ni Josipa, ni Marije, ni vola, ni osla, nego se govori o logosu, pazite. Znači, govori se, čita se onaj prvi odlomak, Ivan. Početak, prolog Ivanova evanđelja. U početku bijaše riječ. Riječ na grčkom je logos. I kad stavite to umjesto riječ, logos, automatski poprima drugačije značenje. Govori vam nešto ozbiljnije, intelektualnije, i stvarno nas upućuje na to temeljno pitanje odnosa vjere i razuma. Ljudi bi se začudili, ja se sam začudim, koliko često to pitanje izbija na površinu. Vrlo često o bilo kojim pitanjima, ako stvarno želite razložiti to pitanje zašto smo došli do takvog odgovora ili zašto imamo tu dvojbu, vrlo često dođemo do odgovora da moramo protumačiti ulogu razuma iz perspektive vjere, a ne samo
vjere iz perspektive razuma. Tamo negdje 1999. u božićnom broju, famozno The Economist je, dakle, to je točno zadnji broj pred 2000. odnosno veliki jubilej, novi milenij počinje, objavili su osmrtnicu Bogu. In memoriam. Opet. Znate da oni uvijek imaju obituary na kraju svakog broja, jedan in memoriam Bogu. Mislim, kažem opet, jer stoljeće prije jedan gospodin u Njemačku. Pa dobro, to je se ponavljalo. I to je bilo zanimljivo, znate, oni dobro pišu, znaju napisati. A te godine je se dogodio jedan prvi javni pokazatelj promjene razmišljanja kod jednog važnog filozofa. Ja mislim, danas možda najugledniji živući filozof ima već 90-ak godina. Njemački filozof frankfurtske škole, marksističke, rekli bismo, podloge i u mladosti prilično jasno definirane, Jürgen Habermas. Kažem, u mladosti je o religiji razgovorio kao o jednom otuđenju, što je tipičan socijalistički, marksistički pristup. Tamo negdje 80-ih, ranih 90-ih, uglavnom je tu temu zaobilazio, jer ona je privatna stvar, zašto bismo o tome razgovarali. Da bi nekako u to vrijeme odjedanput počeo govoriti ili nastupati i pisati o tome da zapravo kršćanstvo ima vrlo važnu ili presudnu ulogu u definiranju i obrani razumnosti i racionalnosti i na području etike, ali i na području spoznaje općenito. Negdje oko, mislim, ja sam tad već bio u Irskoj, 2005. 2006. The Economist je objavio jedan prilog, i zato sam to zapamtio, jedan prilog, buđenje uspavanog diva. Jasno, buđenje religije, vjere, Boga, evo, koji je bio ponovno pokopan. A negdje, isto tako, mislim, 2005. dogodila se jedna famozna rasprava između Habermasa i tada kardinala Ratzingera, koji je bio još uvijek pročelnik Kongregacije za nauk vjere. Pazite, znači ono, obrana nekog pravovjerja, dogme, što bi jedan filozof vjerojatno pokušao zaobići u širokom krugu. Ali, zanimljivo, oni su se tada složili i zapravo taj Habermasov stav je bio tu poprilično definiran. On je u tom razgovoru ponovio, dakle, i učvrstio tu poziciju da se zdrav pristup razumu treba pouzdati u savezništvo s kršćanstvom. Ja bih u ovom kontekstu rekao upravo s katoličanstvom, jer nije ni unutar kršćanstva uvijek ista pozicija s obzirom na razum. Recimo, luterani su skeptični. Znate da je bilo sola fide, no, dakle, samo vjerom. Dok katolicizam je uvijek smatrao da razum i vjera moraju ići zajedno. Jer što se dogodilo u međuvremenu? Imali smo pobožanstvenjenje razuma. Prosvjetiteljstvo. Razum je apsolutan. Uopće ga nitko ne dovodi u pitanje. On je autoritet koji treba slijediti. I svi su bili sigurni da točno znaju što je razumno. Malo pomalo, ta utvrda razuma, čiste racionalnosti, nepogrešive, jasne i odjelite, poljulja, je bila poljuljana. Pomalo, naravno, i sa različitim teorijama o prirodnoj znanosti. Dakle, već imate sredinom 20. stoljeća onaj famozni prijelaz iz znanosti koja traži i naučava istinu do znanosti koja traži da joj teorije budu koliko toliko otporne. Znači, od provjerljivosti na opovrgljivost kao kriterij znanstvenosti. A zatim u međuvremenu imate cijeli postmoderni pristup filozofiji i kulturi koji vrlo jasno se distancira od čiste racionalnosti i dovodi je u pitanje. Habermas, znači, koji je filozof koji nije bio čisti prosvjetitelj, nije se on držao neke pojma čiste racionalnosti kao pijan plota, odjedanput ima potrebu da se stvori
neko šire savezništvo koje će braniti zdrav razum. I zanimljivo gdje ga nalazi, kažem. Mi danas zapravo u ovim našim raspravama, osobito jer su to društvene mreže, buka na internetu, znači jednostavno ta nepreglednost informacija koja nas zapljusne, zapravo žanjemo plodove tog postmodernog pristupa racionalnosti, sumnje u racionalnost, o kojoj su filozofi govorili, ali koju mi sada živimo. A razum i vjera u katoličkom nauku idu zajedno. Znači, lijepa je slika, to nije ništa novo, moram je ponoviti, ponovit ću je ne znam koliko još puta, Ivana Pavla II. On kaže da su vjera i razum kao dva krila kojima se ljudski duh uzdiže k istini. Znači, pazite, i jedno i drugo potrebno. Vi biste rekli, pa vjera nam je dovoljna. E nije, katolički stav nije takav. Znači, i jedno i drugo, probajte letjeti s jednim krilom. Ok, danas avioni mogu i s jednim motorom, ali njegova slika je jasna. Potrebno je jedno i drugo i nadopunjujemo se. Ne možete ni vjerovati, a da ne uključite razum koji vam pomaže razumjeti to što vjera naučava. A, ovo je sad zanimljivije, ni razum nema uporišta sam u sebi, nego da se pozove na to da imamo, trebamo neki veći autoritet. Onaj koji ga je stvorio i uskladio sa svijetom. Ja neka studentima kažem, zamislite da je svijet glazba, a mi imamo samo vid. Ili zamislite da je svijet boja, prepun boja, a mi imamo samo sluh. Svijet i naš spoznajni aparat, ako hoćete tako, u njemu razum koji na kraju krajeva sve to obrađuje, moraju biti usklađeni ako želimo da naša spoznaja svijeta bude pouzdana. Dobro, to nas dovodi onda i do pitanja našeg identiteta. Ja stalno insistiram na ovom predbožićnom, predblagdanskom vremenu, pa postavljam ih pitanja tako da nekako i Božić to bude. No, znam da vam je blisko to razmišljanje, da je Božić i pitanje identiteta osobe. U kom smislu? Ja ne vjerujem da sad mislite profano na prvu loptu na identitet katolika ili kršćana, nego budući da se tu uvijek primišlja univerzalizam, malo prije ste govorili o tom racionalitetu koji nije samo racionalitet kršćanskih istina, nego presiže dakle ovoga na... Prvo, logos nam je zajednički. Logos nam je zajednički. I kad vi gledate najranije kršćanske stavove prema filozofiji, prema drugim kulturama, oni su već, evo, Justin, sveti Justin, to vam je drugo stoljeće, dakle, vrlo brzo. On vam već kaže da postoje, da je sjeme logosa razasuto i da je po cijelom čovječanstvu, znači da se u dubini čovjeka, jer je definiran čovjek tim logosom, koliko god taj logos bio pomalo klimav, ranjen, kršćanski nauk je da je logos u čovjeku nije, barem katolički nauk je, da nije pokvaren, nije nepovratno uništen, nego je ranjen. Dakle, moramo to uzeti u obzir. Moramo vidjeti njegovu granicu, ograničenost. Ali on je još uvijek tu. I zato u svim kulturama postoji nešto što je zajedničko ljudima i zbog toga na kraju krajeva možemo komunicirati. Zbog toga i kršćani mogu uopće svoju vjeru komunicirati s nadom da će ona, da će ona biti shvaćena. Zašto? Zato jer je logos temelj toga. A logos je već u ljudima prisutan po samom stvaranju. I zanimljivo, imate čak i jedan dokaz, dakle znate da filozofi vole raspravljati o dokazima za Božju opstojnost, pa jedan od njih kaže, ako, dakle prva premisa, ako logika, onda Bog. Dakle, već ta naša, to naše oslanjanje, povjerenje koje imamo u spoznaju, nije badava, nego nas usmjerava da ta spoznaja ima temelj u onome koje, kao što sam rekao, uskladio svijet i naš način, naš razum. Dakle, logos je tu i to je jedna strana Božića.
Dakle, to je jedna strana ljudskog identiteta. Druga strana, vratio bih se na onu na one emocije kojima smo na početku govorili. No? Druga strana je da stvarno Božić ima i tu emotivnu poruku. Jer mi ljudi jesmo emocionalna bića i ne možemo bez toga. Mislim da je to ozbiljna stvar. Već par desetljeća govori se o emocionalnoj inteligenciji. Ne samo ovoj nekoj čistoj racionalnosti. A ta emocionalna inteligencija, to se sad sjećam i kao student već predavanja svog profesora, ima dva stupa. Empatija i samokontrola, samodisciplina. Ako ovu samodisciplinu, znači, povežemo sa razumom, znači, to je ono gdje stvarno moramo reći, ok, biti dosljedni. Ako je to tako, ako je to dobro, onda ću činiti to dobro. Dakle, ajde recimo da je to taj logos kao jedan stup koji nas poučava nekoj objektivnosti, a objektivnost nas trenira da se, evo, da se znamo ravnati, da budemo dosljedni. Jel? Dok, na primjer, ova strana empatije, e, to vam je onaj dio Božića koji se događa oko jaslica, oko Betlehema. I mislim da tu vidite kako Božić govori o ljudskom identitetu i o ta njegova dva najvažnija pola. Dolazi mi na um Pascal, znači Blaise Pascal, koji je bio svakako jedan od najvažnijih matematičara i fizičara u ljudskoj povijesti. S druge strane, rekao bih da je bio dubok kršćanski mistik. Pomalo sklon jansenizmu, ali pustimo to sada, koji kaže ne spoznajemo samo Boga po Isusu Kristu, nego i čovjeka. Evo, to je ono, dakle, što ja mogu, dakle, i kao kršćanin reći, ali naravno mi kao ljudi tražimo za sebe ideal, uzor čovještva. I negdje ga moramo pronaći. E sad, ako ga nađemo, on mora moći povezati te dvije strane čovjeka, njegovu emotivnost i njegovu racionalnost. A kad ih u ovakvom diskursu povezujemo, što biste vi rekli, što je presudno za pristanak vjere? Kako čovjek postaje u tom, dakle, kontekstu vjernik? Je li tu presudna volja ili razum? Ili, naravno, možete govoriti jedno i drugo? Čujte, ono što sam malo prije rekao, vjera, svakako moramo uzeti u obzir da, pa čak i za samo razumijevanje što vam vjera kaže, morate upotrijebiti razum. Kako ćete razumjeti ako ne uključite mozak? Znači, ne možete biti samo u donošenju nekog pristanka vjere podložni emocijama. Obično se predrasudno se razmišlja upravo suprotno. Vjera je nešto dogmatski, pristaje se slijepo, postoje predrasude, tu razum ne igra nikakvu ulogu, vjernici su zatucani, etc. Znate se cijelu tu naraciju. Mislim, pa ovo što sam vam rekao i iz ovoga do sada, zapravo cijela povijest govori suprotno. Ne, ja vas toliko pažno slušam da mi pada svašta na pamet kad govorite o tom prosvjetiteljstvu. Pa da, evo, ja kažem, a šta mogu sada kad sam ovaj predavač, pa onda se vraćam na to. Nastavite. Naš udžbenik, ako uzmete udžbenik, ako uzmete udžbenik iz filozofije za srednje škole, onaj koji je najčešći i najstariji, zbog svoje ideološke matrice, koliko god vi informaciju promijenite, ali struktura, ideološka matrica ostane, kao primjer upravo tog ranog kršćanstva uzima, recimo, Tertulijana, koji kaže, vjerujem jer je apsurdno. Ali zapravo, on nije tipičan primjer, tipičan predstavnik ranog kršćanstva. Justin, kojeg sam spomenuo, jest. Koji govori o logosu. Svejedno, sve da je jest. Znači, mora biti. I opet bi ovoga tu razum igra ulogu, bez obzira, dakle, ta apsurdnost je opet apsurdnost samo iz perspektive razuma. Dakle. Pristanak vjere mora biti egzistencijalni čin. To znači da uključuje i razum i volju. Zašto razum? Jer moramo razumijeti o čemu je riječ. Zašto volju? Zato jer ipak uključena naša sloboda. Znači, mi nismo, to nije čisti intelektualni pristanak. Da meni netko izračuna i kaže, evo ga, x plus y jednako je 100% sigurnosti da je Bog takav i takav. Čak i ako možemo govoriti, ja vjerujem da imamo razumske argumente za vjeru, ali nikad vas oni
neće natjerati na vjerovanje i nikad neće dati 100% sigurnost. Ma čak i da imate, dobro, ajde, ne, da imate 89% izračunate vjerojatnosti da Bog postoji, da je to kršćanski Bog, ili pak da imate čak i 99% neke razumske sigurnosti, još uvijek vi morate preko praga napraviti svoj korak. Znači, još uvijek vi morate dati neki osobni pristanak. Dakle, inače bi i sloboda i ljudska savjest, o kojoj smo bili govorili od početka, bile floskula. Jer Bog je prvi koji poštuje ljudsku slobodu i koji poštuje savjest. Jesmo li tu baš na taj način slobodni? Jer sad moram se vidjeti đavoljeg advokata, završit će upravo i nije slučajno. Jer ako kažem ovoga ne, je li to ovo non serviam? Ja nisam siguran tu. Ne bih ja rekao da je to, da to baš mora biti u svakom slučaju nužna pobuna protiv Boga. Dakle, ono, nekad se, ili je, ne znam, ko ne vjeruje, nekad stara apologetika, ono, ili ne kuži stvari, ili ne želi kužiti. Ja. Ne bih rekao, ne bih išao tako. Mi smo u najvećem postotku kao ljudi, kako postajemo vjernici? Pa po odgoju, po tradiciji, po onome što smo primili. Znači nisam ja, gotovo nitko, ne mogu reći. A po nekoj epifaniji? Svi smo mi krenuli u tome da smo, ili velika većina nas krenula u tome da smo odgojeni u vjeri. Došao je jedan trenutak kad smo to morali provjeriti. Oni koji smo željeli. Ok, ima hrpa ljudi koji jednostavno žive po vjeri, ne dovode nikad u pitanje i super, Bogu hvala. No. Ali postoje neki trenuci, neka faza, najčešće pubertet, kod nekih opet malo kasnije, kako kod koga, gdje dovodimo u pitanje ono što smo primili od svog odgoja. Bilo da smo odgojeni bez religioznosti, pa onda odjedan put neki se obrate i pronađu religioznost. Bilo da smo odgojeni u vjeri i u jednom trenutku, ne znam, zbog ko zna kojih razloga, intelektualnih, ali meni se čini da su vrlo često ti intelektualni, ne često, gotovo uvijek, začinjeni emocionalnima, e onda kažemo, e neću više tako. Znači, odnosno, obratimo se na suprotnu stranu. Ali svejedno to ne isključuje stav da je i razum uključen i određena doza slobode u taj naš pristanak. I sigurno bit će mnogo okolnosti u životu kad ćemo se moći zapitati je li to što sam uzeo kao svoj svjetonazor, što slijedim kao svjetonazor, odgovorno slijedim, je li to to. Ja imam mnogo, mnogo razumijevanja da pače čak i to volim i razgovarati, ali i razumjeti i pokušati razumjeti ljude koji itekako imaju rezervu prema stavu vjere. Na kraju krajeva, mnogi mi i ja sam prošao fazu u pubertetu gdje onda kad sam došao u razgovoru sa svojim duhovnikom i iznio mu svoje dvojbe i kako je to, dakle, da neke stvari pa ne slažu se, pa čak i onda imate jednu emocionalnu, naravno, reakciju. Rekli bismo, kriza uvijek ima tu svoju emocionalnu stranu. I zanimljivo, tad mi je on rekao, a bio je pobožan čovjek i duhovan, premda po struci opet filozof, rekao je, ne, kaže, to ti jako dobro, jer ćeš razumjeti ljude koji imaju slična pitanja. I to je, pa mislim da je to stvar dijaloga, stvar razumijevanja, stvar zajedničkog upornog nastojanja da čovjek razumije i onog drugoga i da na kraju razumije i opet onu njegovu slobodu savjesti kad daje pristanak religiozne vjere. Ja sam zaboravio staviti svoj bedž, ali naravno da je tu sa mnom, misli na druge cijepi se, pa sad da ne budem nepristojan, da ne manipuliram time, nastavimo sa pitanjima.
vi Isusovci ste tako školovani da sam morao ovo iskoristiti da porazgovaramo moguće za naših gledatelja na tipičan način, pogotovo u božićno vrijeme, ali kako ste, eto, nastavio bih ja jer ste doktorirali u Dublinu, pa sad zaista da ne detaliziram sa tim iskustvom angloameričke zapravo tradicije, ostavimo to za nekakav drugi razgovor ili privatan, no moram pitati nešto gledateljima sasvim sigurno zanimljivije, a na tragu ovog razmišljanja o Isusovcima i vašem utjecaju. U kojoj mjeri je ovaj pontifikat obilježen tim karakterističnim isusovačkim? Dakle, Papa Isusovac, prema tome, sigurno vi pronalazite ponešto što mi i ne vidimo možda ili se nekako podrazumijeva, a prolazi ispod našeg radara, kak se veli, ne? No, upozorite nas svi na to. Je. Dakle, Papa Franjo Jorge Bergoglio je započeo svoj put u Isusovačkom redu. I kad sad, pogotovo mi Isusovci, kad gledamo i slušamo što on kaže, što čini, vidimo, baš prepoznajemo to što je tipično za našu duhovnost i za naš pristup vjeri i zbilji. Premda ljudi malo znaju, ali zapravo povijest odnosa između Jorge Bergoglia i Isusovačkog reda imala i svojih drama. Kao nadbiskup Buenos Airesa nije imao dobre odnose sa družbom Isusovom. Zašto? Kad je postao papa, znate da na početku zapravo Isusovačko vodstvo u Rimu bilo je pomalo šokirano. Upravo zbog te povijesti odnosa. Jer stvorila se jedna distanca. To je vrlo neobično zbog toga što Isusovci, kad su prije toga dali papu? Začuti? Nikada. Dakle, i to su rekli. Znate da postoji legenda kad dođe, kad bude Isusovac papa, da je to smak svijeta. Jel? Nemojte, evo, još nije. Nemojte, Hrvati su vam zdravo za gotovo. Nemojte, Međugorju je sad, otvaraju se šampanjci na ovo vaše. Još nije, vidjet ćemo, imamo još malo vremena. Jel? Ali naravno, kršćani vjeruju da je kraj svijeta nešto dobro. Dobro, oni često vjeruju da je kraj svijeta neki tako mazohistički. Da, da, čovite, zapravo, mnogo puta smo do sad imali to u povijesti. Rekao bi da možda priželjkuju pojedine generacije. Kao što rekoh, ima on i svoju dobru stranu. Ali da, pustimo sada šalu na stranu. Što je bio problem zapravo? Vi začudit ćete se danas, imajući na umu ono u javnim raspravama reputaciju pape Franje. On je bio smatran tvrdim kao nadbiskup i konzervativnim. Tako da za neke Isusovce, barem neke, a znate, to je Latinska Amerika, teologija oslobođenja, za njih je bio pretvrd. Pa vidim, citirate marksiste. Pretvrd je bio. Moram vas malo pikati. Znate gdje se nalazi najbolja, najveća biblioteka marksističke literature? A vjerojatno. Na Papinskom sveučilištu Gregorijana u Rimu. Znači, oni su sve skupili što se moglo skupiti. Ali pustimo, vratimo se na papu, no. Znači, bio je smatran tvrdim biskupom. Tako da je zapravo on bio prvi koji je nazvao našu generalnu kuriju, kako mi to zovemo, znači ured vrhovnog poglavara družbe, općeg poglavara družbe u Rimu. I on je onaj koji je, rekli bismo, probio led. A zatim se vidjelo da stvarno ima neke stvari gdje točno vidite isusovački pristup. Tu je svakako vidljivo isusovačko načelo tražiti i nalaziti Boga u svim stvarima. A to, taj princip je zaslužan da Isusovce možete naći u svim strukama, u svim područjima ljudskoga duha. Znači, ako gledate, ne samo da imamo, ne znam, Ruđera Boškovića ili slične fizičare, znanstvenike, imamo pjesnike, imamo činjenicu da čak i u Hrvatskoj počeci teatra u barokno doba vežu se uz Isusovce. Baleta, da ne govorimo dalje, istraživače, svjetske putnike, ma svako područje baleta ljudskog života. Pa da, i čak i to imate. Pa prije par godina je čak gostovao tu jedan naš indijski pater iz Indije koji je svećenik, je da pače vrlo školovan i mislim da ima i doktorat neki. Ali on vam je ujedno i stručnjak za indijski tradicionalni ples i na taj način pokušava također
izvršiti ono svoje neko isovačko poslanje, identitet. I kažem, ništa, sve što nije grijeh, može biti upotrebljeno. Znate, isovci imaju geslo na veću Božju slavu. Znači, ta otvorenost, tražiti i nalaziti Boga u svim stvarima. To onda nas vodi do pojma inkulturacije. Znači, trebate, možete se i smijete se prilagoditi svakoj kulturi u svemu onome što je u njoj prihvatljivo, u svemu onome što je u njoj sjeme logosa, što smo rekli. Jel? I zbog toga ste onda imali isovce koji su bili misionari po Indiji, Kini, Japanu, kasni Latinska Amerika. Tamo je bilo Amerika, problema zbog te inkulturacije. Pa bilo je problema zbog onih famoznih redukcija. No. To je. Sljedeća stvar, razlučivanje. Znači, Franjo jako ističe riječ razlučivanja, a to vam se vraća na savjest. To je slično savjesti, ali nije ista stvar. A to je da u nekim odlukama, znači, morate jednostavno, postoji cijeli jedan, neću reći procedura, ali svakako, a i metoda, to su prekrute riječi, jel? Ali svakako postoji način kako prosuđivati je li jedna odluka izbor između dva dobra, izbor između dobra i zla, to je moral, to je savjest. Ali između dva dobra, tu trebate razlučiti. I to onda je gdje morate puno reflektirati, molitveno reflektirati, da biste mogli doći do takve odluke. A to je Franjo. Zatim, isusovačko vodstvo se temelji na osobnom vodstvu. Znači, treba svakoga saslušati. I ja kao provincijal svake godine obiđem sve isusovačke zajednice u provinciji, a to smo uglavnom u Hrvatskoj, ali prisutni smo i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. I razgovaram sa svima. Znači, to je barem jednom godišnje, sa mnogima i više puta. I to o vrlo osobnim stvarima. A zašto? Da onda, kao poglavar, mogu dati poslanje koje čovjeku odgovara njegovim kvalitetama, a naravno gdje ga nećeš izložiti opasnosti zbog njegovih mana i tako dalje. Dakle, svakoga se sluša, ali na kraju poglavar odlučuje. I to je Papa Franjo. On stalno svakoga želi slušati, ali to ne znači da će prepustiti odluke dizanju ruke. Znači, isovački red ima malo demokracije. Ima mnogo slušanja, ali odluke su uglavnom Vidjeli smo to lijepo na ovom primjeru Dubija. Evo ga, to je bio najklasični primjer. Pa i to su neki primjeri. Uopće nije reagirao, pustio je jako demokratično. Ali ne samo to. Očekivali smo zapravo punu burniju reakciju. Pazite, to je jedan od vrlo kritičnih momenata i nismo navikli, iako ima presedane. Ali suprotno, pazite, sjećate se ona sinoda u Amazoniji. Svi su očekivali da će se dogoditi da će u Amazoniji biti dopušteno ređenje oženjenih ljudi. Znači, oženjenih muškaraca. I to je pomalo bilo pripremljeno. I rekli bismo čak i oni koji su smatrani najbližim prijateljima, savjetnicima Pape Franje u nekom tom teološkom smislu, išli su u tom smjeru. I odjedanput, kad su svi očekivali, možda čak je i bilo u nekom prvom draftu dokumenta, ta mogućnost, ali opet kao izuzetak, ne kao opće pravilo, nego kao izuzetak. I odjedanput nema ga. Zašto? Papa Franjo da eksplicitno negdje kaže, zato jer je cijelo razmišljanje o tom problemu otišlo previše u mozganje i u nekakvo odlučivanje većine, manjine, nadglasavanje. I zbog toga i njegov rezerva prema ovome što se događa u Njemačkoj, znate da oni imaju ovaj takozvani sinodalni put, gdje ima čudnih ideja, blago rečeno. Znači, svakako na granici kršćanske pravovjernosti katoličke, a neke stvari i preko. I onda imate, dakle, jednu rezervu Pape Franje koji kaže, čujte, ovo nije način kako se u kršćanstvu donose odluke. Ovo ide previše u smislu mozganja i demokratskog odlučivanja, a nema molitvene refleksije. Znači, tu je također jedan element koji ga karakterizira kao isusovca. A na kraju i ta jedan pogled na univerzalnost, ja bih rekao. To je možda tema za sebe, ali čujte, crkva živi, crkva raste, napreduje,
na onome što zovemo globalni jug. Znači, mi smo, i to je malo problem nas Hrvata, mi smo navikli da se kršćanstvo događa na sjeveru, osobito u Europi. To u ovom trenutku i već neko vrijeme jednostavno nije točno. Najveći broj katolika, govoreći čak i kvantitativno, nalazi se u Latinskoj Americi, Africi, Aziji. Kad pogledate gdje je najveći broj duhovnih zvanja, to vam je Afrika, Azija, Latinska Amerika, svakako bolje nego Europa. Zašto je Papa Franjo takav kakav je? Zato je dolazi iz globalnog juga. Znači, to je, a mi to pomalo ignoriramo. Znači, mi to navikli smo razmišljati samo, dakle, imamo naravno na prvom mjestu sebe. Ne znači da mi nismo crkva, da mi nismo važni. Ali moramo uzeti u obzir da tamo žive ljudi koji imaju mrvicu drugačiji pristup vjeri, a kojima također govori Duh Sveti i možda i više. Pater, tu smo na 4-3 minute do kraja emisije. Kad vi sami, vi Isusovci ste koliko intelektualci, toliko misionari, spominjali ste intelektualnu mistiku. Meni je taj pojam vrlo blizak i to iz različitih religija. Ne znam, imam različite prijatelje i haside koji se definiraju upravo tako i među kršćanima i katolicima one koji bi se tako definirali, dakle i osobno. Pa kad u tom svjetlu razmišljate o Božiću, što on vama govori, koja je njegova poruka vama i onda ta poruka vjerojatno može biti i poruka od vas našim gledateljima? Ja ću reći meni, ja bih pokušao prepoznati ono što Božić govori u svim svojim aspektima u sebi i reći, ako Betlehem, tražiš Betlehem. Betlehem je u tebi i u tvome domu. Ne moraš ići daleko. Pokušaj ga prepoznati ondje. Naravno, pa i naši gledatelji i ljudi općenito slave Bože zbog raznih razloga. Imamo sigurno ljudi koji slave Božić zbog čisto jednog sekularnog ambijenta. Dakle, slave sekularni Božić, recimo tako, koji je lijep, koji je simpatičan, ali dakle, Božić slave i ljudi koji nisu u užem smislu riječi religiozni. Jel? Slave ga i oni koji su kršćani, bilo po gregorijanskom kalendaru zapadnom, bilo po julijanskom. Znači, ima različitih načina kako Božiću pristupamo i slavimo ga. Ali mislim da ono što možemo svima reći, dakle, kako god da Božić slave Božić u muslimanskim zemljama, slave Božić u bilo kojim drugim religijama danas, probajte pronaći ono što je u vašem doživljavanju čovještva najljepše, najdragocijenije, najplemenitije. I to njegujte ovog Božića. To stavite u središte ovog Božića i pogodili ste što je Božić. Pater, ja vama želim sretan Božić. U nas za 30 godina vriježilo kazati čestit Božić, ali meni možda nekako ljepše to sretan i blagoslovljen Božić vama, svima vašima. Dragi gledatelji, vama, vašim obiteljima, sretan Božić, blagoslovljen i sretna, naravno, i nova godina. A ja vama, evo, ostavljam možda da vi se izravno obratite gledateljima. Tim željama pridružujem se i ja i također svima želim sretan, blagoslovljen Božić i godinu koja je pred nama da bude ljepša i mirnija. Hvala lijepo, vidimo se i sljedeće srede. Do tada, doviđenja.